Proljeće je za mnoge najljepše godišnje doba. Nakon duge i hladne zime dolaze sunčani i duži dani. Drveće polako pupa, a rano proljetno cvijeće cvjeta u svim bojama. Mnogi u tim danima, osim u lijepom vremenu, uživaju i u sadnji cvijeća. Idemo provjeriti koliko naše sugrađanke vole cvjetne vrtove, dvorišta i balkone. Najviše vam se sada sadi blitva, salata, rotkvice, cikla, povrće uglavnom. Znači, fažoli vam idu, od gomolja vam ide, znači, božuri, frezije, dalije, ljiljani. Uglavnom, to je nešto što je, ajmo reći, široke potrošnje. Od sjemenja cvijeća biljke koje podnose vrućinu. Pretpostavljam da volite cvijeće. Jako volim cvijeće, jako. Sad je vrijeme kada se sadi, kada se priprema polako da balkoni izgledaju ljepše, vrtovi. Da, da, upravo se priprema za posaditi da mi bude lijepo i super, obožavam to na balkonu i tako. Što najviše ovako posadite? Pa džirane i ovako, ne, proljetno cvijeće. Jeste zadovoljni izborom, samo da vas pitam? Jesam, kako ne, baš mi se sviđa, pogledala sam i sad sprema se kupiti pa da... Cijene su okej? Okej, nisu uopće skupe, da. U jednoj kući imam nešto sobnoga, ali samo to održavam jer ja sam na prvom katu. A da možete, recimo, što bi sad? Vi, a eto, ovo sada sve proljetno, sve što može. Kad je najdraži cvijet? A to, a nije baš, nisam baš za ružu. Evo, sad tulipani su mi najdraži. Kod mene je malo teži problem, zato što ja sam malo u Šibeniku, malo u Njemačkoj i tako da baš... Aha. Bar je ovako na balkonu ili negdje u kući, volite? Ima u kući kupin i onda malo pravi mi zadovoljstvo, možda mjesec dana, onda odem, onda podijelim i tako. A koji je vaš izbor, evo, cvijeća, ako možemo znati? Ruže su mi najdraže. I da vidite, kod mene dvorište kako je fino, puno cvijeća, jaj. U travi cvijeće, da vidite. To nema... Znači svake godine se posvetite? Je, pa malo koliko mogu. Koji vam je najdraži cvijet? Ruža.